Gube. Samo malo. Ajde. Kao veže je gužnost pročenje, MZ zajednice. Znači, ajde. Ona je koja što je. Ja ću je prozivat. Večerska MZ Anto Ramljak. Ajde. Mošun Ivan Kurevija. Donja Večerska Matej Drmić. MZ Grgno Polje Dragan Štrbac. MZ Rijeka Zdeno Rajić. MZ Erdo Slobodan Frlić Prca. MZ Zavilje Zdravko Đoto. Jeste svi ovdje? Čekaj, vole. Slavko će misli se. Možete već sebi izabirat guze. Izaberte i stavite sa i puto. Jeste spremni? Ajde. Krenite, što pa je vrijeme? Sad! Molimo žiri da nam se obrati. Bez njih žirija. Znači pobjednik je Rijeka. Broj 1 Rijeka. A broj 2 koje? Imate tamo vodu. Zabije broj 2. Broj 2. Zabilje. A naš boj se snop. Nije, nego tu. Nije, se ne znam. U prvoj disciplini motanje gužve oko snopova pobjedna je mjesna zajednica Rijeka, gospodin Zeno Rajić. Evo, hvala. Drugo mjesto, mjesna zajednica Zabilje, Zdravko Đotlo. Treće mjesto, mjesna zajednica Bila, mjesni ogranak Grgnovo Polje. Nastavljamo sa druženjem i sa lijepim zvakom. Volim pjesmu! Gabi! Ovi trcu nema šturuza, jel?
ostali šupovi? 10 sekundi! Foto, kupa, živa! 5 sekundi! 3, 2, 1, gotovo! Digri vreću, digri vreću! Ujmi! Ujmi malo! Malo! 1, 2, 3, 4 kile Toto! Kiko! Toto! 4 kile! Toto 4 kile! Dovoljana Česka, 4 kile! Yes! 4 kile klipa. Ti zadnji. Kiko, koja je sve šanse? Gornja večerska. Gornja. Kinez. Kinez. Kinez, 5 kila i 200. 5 kila i 200, jel? Gornja večerska. 5 kila i 200, gornja večerska. Čuvajte opet svoje vreće. Svi svoje vreće sačuvajte. Ima 6. Koja je sve neća? Imamo pravo prekontrolirati kakvi su klipovi, jesu dobro opomani. Nema, mi imamo imali komuški. Ovo su do... 6 kila, Ivek. 6 kila. 6 kila nabi. 6 kila nabi. 6, jesu. Ova teška. Uve. Ajmo dalje, ko je sreći? Kiko! Grgljivo polje! Grgljivo polje! Marcelo! 5 i 200! 5 i 200! 5 i 200! Jardo! Jardo, Jardo! Evo ga! Postavi to kilo! A Jardo je 10 kilo! Ovdje ima ovoga pokvarenog kurza! Morali izvagati ovaj. Jako! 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 Onda ti trago 6 kila odi! Čuvaj svoje veće! Večerska je! Jako! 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 Teško. Teško stan. Prijatelji, 7 i 100. 7 i 100.